Ne, ne i ne. Ovo izgleda kao sad za početnike. Jeste li zaboravili koliko je ovaj studio značajan? Idemo, otiđite. Uz ovakav stav ne morate se više ni vraćati. To je trošenje vremena i za vas i za mene. Pogotovo za mene. Branko, stoj! Moram kratko razgovarati s tobom. Da li ti dobro čuješ? Da. Zašto onda ne možeš pratiti upute? Ni riječi. Hajde odlazi. Zapravo nestani ako je moguće. Ne budi tako oštar. On je dobar plesač. Budi realan, Pablo. Braniš lutku od drveta. To je zato što se tebi sve vrti oko tehnike, a ne oko osjećaja. Nije istina. Ako osjećaj zna tehniku. Dečki, molim vas. Vi se uvijek svađate, zar ne? Antonio! Moram vam reći nešto jako važno. Da, svađam. Upravo radiš veliku grešku. Znaš li s kim si ti razgovarao? Što, s kim? Ne mogu ti reći, to je povjerljiva informacija, to je za tvoju sigurnost. Ako cijeniš svoj život, dečko, predlažem ti da počećeš. Tko ste vi? Recimo samo netko vrlo važan. Kao netko iz vlade? Pusti ju. Za svoju državu. Bićeš heroj. Da, gospodine, ha? Riješeno je. Evo me. Ti živiš u Buenos Airesu? Ne, čeka me moja djevojka, moram ići. Koja djevojka? Bok. Djevojka. Nešto nije u redu? Ne. Napuštam školu. Ti što? Nemojte se ni truditi, već sam odlučio. Dok sam ovdje, unutar ova 4 zida, ne mogu raditi ono što zbilja želim. Tražiti nove talente i propuštam prilike koje iz toga mogu proizaći. Iako znam da je ovdje dio. Naravno, razumijemo. Ali, tko će biti direktor studija? Ja ću postaviti novog direktora, naravno. Odlična ideja, nekoga tko je sličan direktoru kojeg smo imali do sad. Da bude kao ti, netko tko je onako zbilja fokusiran, talentiran. I mora biti nevjerojatno zgodan, ali i netko tko je navikao biti vrlo pristojan. Da, i kreativan. Naravno, i kreativan isto. Osoba koja je u svakom slučaju prekrasna osoba. Pa naravno. I baš zato novi direktor si ti, Pablo. Opa. Ja? Slušaj, draga, Jade je već isplanirala tvoju zabavu. Što je to? Nije ništa, samo malo Da, ali se turbulencije. bojim. Znaš što, najbolje je misliti na lijepe stvari, evo na tvoju zabavu, jel? Moj je rođendan, jel tako? Onda bi ja trebala biti ta koja odlučuje što ću raditi na svoj rođendan. A da odemo, na primjer, na predstavu. Ne, oni su pripremili zabavu i povodom našeg dolaska, ne samo zbog tvog rođendana. Jade je sve organizirala. Što je to? Samo mirno. Male turbulencije, to je sve. Ništa strašno, zbilja. To može biti samo višak zraka ili možda jači vjetar. U najgorem slučaju to je grmljavina. Ali to nije ništa, jer su ovi avioni dizajnirani tako da odbiju elektricitet grmljavine. Čak i da jedan od motora prestane raditi, sve skupa ih je 4. Čak i da 2 otkažu. Sletjeli bismo. Iako da izgubimo 3 motora, tad bi se avion srušio i sve bi nas razbacalo po zraku. Ne želim umriti. Nikad nisam imala dečka, čak ni psa. Sjedni na mjesto. Premlada sam. U redu je. Malo se prepala, to je to. Ona ne želi da se avion sruši. A nije da će se srušiti, u redu je. Daj, smiri se, molim te. Pardon, ispričavam se. Čestitam, to su tako dobre vijesti. Tako sam sretna Hvala zbog ti. tebe. Hvala ti Ma to puno. je odlično, zbilja je, pa... Nisi li sretan? Da, naravno. Dobro onda. Da, jesam. A što ima kod tebe? Je li kod tebe sve u redu? Ma da. Moja nečakinja, što da ti kažem. Pa Anđi, njezin otac te ne može spriječiti da je viđaš. Nije bitno što on želi. Da, pa znam, ali svejedno. Moja majka ga je vidjela u Madridu. Mora biti da se seli nazad ovdje. Zašto je taj lik toliko bijesan na tvoju obitelj?